rupa, črna lopta, jedna gola za Sarajevo. Lazić, strelac, kako je to prošlo kroz peterac željezničara, nikoga nije bilo i Lazić je nekako ugurao loptu u mrežu. 11. minut susreta vodi Sarajevo u 118. ligaškom derbiju. I eto u svom prvom vječitom derbiju Lazić, strelac. Još jednom centaršut, ipak je tu dobro skočio Mujakić na prvoj stativi nakon kornera Velkovskog. On je prebacio loptu, a Lazić pobjegao svom čuvaru Bogičeviću i Kjosevski se nije snašao, nije očekivao da će igrač Sarajeva biti tako blizu petercu. Ovo je za utakmicu naravno odlično kada pogodak. Prema Ahmetoviću, Sipović pored njega uspio stići, Ahmetović Velkovski 0-2, kakva nepažnja sada željezničarove odbrane. Sipović je gradio loptu, vjerovatno mislio da će Mersudin Ahmetović odustati, a pogotovo je zakašnjela reakcija Stevanovića koji nije ispratio Velkovskog i kapiten Sarajeva je poslao loptu u mrežu. Za 5 minuta Sarajevo dolazi do velikih 0-2 na Grbavici. Vrlo skroman na konferenciji za novinare u Sarajevskoj vijećnici jer zna kako igrati vječite derbije. Nije želio ništa prognozirati ovaj makedonski reprezentativac, a eto sada je pogodio mrežu gola željezničara. Pađa prečku. Ostao je sam Sinan Ramović. Namjestio se na udarac, ali nije imao sreće. Otvaranje željezničara u ovom drugom poluvremenu. Trepulja. Tatar Rahmanović, evo lopte za Hebibovića, ulazi u kazneni prostor, Hebibović centrira, šansa za Velkovskog, brani Kjosevski, još uvijek Tatar pogađa, 0-3. Prvo je Velkovski pokušao grudima loptu smjestiti za leđa Kjosevskog koji je odbranio, a onda Ahmetović ostavio loptu za Tatara, ovaj postigao svoj 10. gol u sezoni. 73. minut, Sarajevo je završilo priču u ovom derbiju. Kompletnu akciju Rahmanović za Hebibovića. Njegov centaršut je ispratio Velkovski, Kjosevski brani. Pogledajte ovaj start Ahmetovića. Još jednom ta njegova požutovanost je došla do izražaja. Tražili su igrači željezničara prekršaj nad Stanićem. A lopta stigla do Tatara i pogodio on za 3-0. A osim izlazi Hajdarmiti u formaciji željezničara.